sorta. Uvijek kontra, takva sorta. Uvijek kontra, takva sorta. Na Međunarodni dan mira aktivisti u Hrvatskoj nisu prosvjedovali protiv vojnih akcija u svijetu. Onima s oružjem u ruci prosvjedi mirotvoraca i onako ništa ne znače. Pa su ove godine odlučili poruke o nenasilju širiti preko grafita po fasadama. Za one koji su sramotne grafite pisali, možda ima nade. S obzirom da znamo da ne možemo imati tisuće i tisuće kuna za obnovu tih fasada kako bi pofarbali te grafite, došli smo na ideju da barem na danas, na dan mira, prepravimo te grafite na jedan dan u nekakav govor mržnje da prebacimo u govor mira.